U Sloveniji su se nakon obilnih kiša izlile rijeke. Elementarna nepogoda pogodila je Gorišku regiju, Korušku u Slovenskom Podravlju, a najteže je u Gorenjskoj. U više mjesta stanovništvo je evakuirano, a iz onih kojima ne mogu pristupiti vatrogasci, ljudi se izbavljaju helikopterima. U općini Komenda, sjeverno od Ljubljane, proglašena je opća opasnost. Voda počela prodirati nekoliko 3-4 sata ujutro, znači sve rušila, sve. Radiona, dvorište, kola, tokarski, aparati, alat, sve uništeno, znači ništa nije ostalo. Sve je bilo u vodi. Sve je bilo u vodi. Samo sam auto prebacio i izašao. Još je žena izvukla svoj automobil i to smo spasili. Ostalo je poplavljeno. Dok meteorolozi iznose podatak da su padaline premašile predviđanja, nadležni napominju kako je situacija teška i da se ljudi ne bi trebali približavati vodotocima. Vrijeme je išlo svojim tokom. Količina padavina u posljednjih 12 sati bila je, nažalost, još veća od onih najvjerovatnijih scenarija. Već u prvih 12 sati negdje je palo blizu 200 mm na metar kvadratni. Na vremenskoj stanici aerodrom Ljubljana-Brnik izmjerili smo 200 mm. Mislim da nikad u jednom danu na ovoj stanici nije palo toliko kiše od kad se vrše mjerenja. Vojska je aktivna od jutra, spašava i helikopterom. Zahvaljujem i zračnoj jedinici policije. Djelujemo zajedno. Ima i dodatni potreba. Ako ne budemo mogli drugačije, koristit ćemo i oklopna sanitetska vozila. Situacija je teška. Izuzetno je naporno, pa zbog toga pozivam ljude da prate stanje i da se ne približavaju vodotocima, odnosno mjestima na kojima se izvodi akcija spašavanja, kako bi se izbjegle žrtve. Slovenska predsjednica Nataša Pirc-Musar u videoporuci je zamolila građane da slijede upute nadležnih. Izrazila je uvjerenje da će se građani, kao i u više navrata u prošlosti, ujediniti kao narod i prebroditi trenutačnu situaciju. Spoštovane državljanke i državljani, prebivalke i prebivalke. Važno je da ostanemo povezani, da u ovim teškim trenucima podržimo i pomognemo jedni drugima. Molim vas, pobrinimo se za starije i druge ranjive pojedince koji trebaju našu pomoć i podršku. Svima pogođenima poručujem, niste sami, tu smo za vas i učinit ćemo sve što možemo da vam pomognemo. Uključujemo kolegu Marina Veršića. Marine, ti si u mjestu Kamnik, to je otprilike nekih 15-20 km sjevernije od Ljubljane. Kakva je situacija u tom mjestu? Imaš li informacije za ostatak Slovenije? Očekuju li se, evo vidim sada kiša ne pada, kad si se prošli put javljao, još je padala kiša. Znači li ovo smirivanje te situacije? Ipak pada i dalje nastavili, ne onim intenzitetom kao ranije, ali ipak kiša je i dalje prisutna. Od samog jutra bila je dojava o smrti jednog starijeg čovjeka, baš u ovoj regiji. Sumnja se da bi uzrok mogao biti upravo poplava, ova elementarna nepogoda, međutim to još uvijek sa sigurnošću nije utvrđeno zbog toga što policija nije mogla doseći to mjesto gdje se njegovo tijelo još uvijek nalazi. Osim toga, prijavljene su dvije žrtve nevremena. Radi se o nizozemskim planinarima koji su na planini poginuli od udara groma. Bili smo ranije malo niz ovu rijeku Kamnik-Bistricu i razgovarali s ljudima u poslovnoj zoni. Oni su nam rekli da postoji jedna ustava koju, ako odgovorni jesu podigli, u što oni sumnjaju. Vidio sam snimku drona, naime postoji toliko debla stabala koji su se na tu ustavu nagurali da su jednostavno prepriječili da rijeka ide svojim normalnim tokom u ovom riječnom koritu. Rijeka je jednostavno morala pronaći nekakav drugi put da taj pusti volumen vode negdje ode. Moram priznati i ovo u pozadini što vidite, ovaj most, rijetko kada jako puno vode je trebalo da zbilja nešto od armature ovako masivno
polomi doslovce na dva dijela. I ovaj most nije jedini, ima drugih dojava da je pustilo nekoliko mostova gore na sjeveru zemlje prema Dravogradu i za sada cijela ta masa vode sa ovog sjevera i sjeverozapada polako ide prema gradu Celje i prema Laškom. Baš zbog toga u Celju su najavili da očekuju evakuaciju otprilike 250 do 300 ljudi koji žive u onim najnižim četvrtima uz rijeku Savinju. U svakom slučaju šteta je enormna, neće biti znana niti sutra ujutro. U 11 sati sazvano je vijeće za nacionalnu sigurnost, a slovenska vlada imat će izvanrednu sjednicu vlade u 13 sati. Tako je, prije toga će biti sjednica vijeća za nacionalnu sigurnost, u Sloveniji angažirana i vojska, dakle situacija je prilično ozbiljna. Kakve su to informacije, kakva je situacija u Hrvatskoj? Upozorava se već neko vrijeme na moguće nevrijeme, u pripravnosti su ove gornje županije pogotovo, ali bi sve zapravo cijeli taj vodni val trebao doći onda i do Hrvatske. Upravo tako, i Zoran Đuroković, direktor Hrvatskih voda, rekao je da bi Mura mogla bilježiti rekordan vodostaj i da će to biti najveći izazov za sve djelatnike Hrvatskih voda i civilne zaštite. Ako idemo malo južnije, Sava na nekakvih 380 cm bi trebala biti već sada, a i preko noći. Taj vodni val već pomalo dolazi prema Hrvatskoj, zbog toga je pušten u opticaj oteretni kanal Sava-Odra, zbog čega su i neke prometnice prekinute, tako da ljudi koji su tamo trebaju se dobro raspitati jesu li im prometni pravci u funkciji ili nisu. S druge strane, u Karlovačkoj županiji, Karlovac koji je grad na četiri rijeke, ima također problema sa zemljom, iščekuje visok vodostaj četiriju rijeka na kojima leži, međutim iz civilne zaštite za sada su rekli da oni najniži dijelovi grada su dobro sanirani, postavljeni su oni zeći nasipi, napunjene su vreće sa pjeskom i za sada nema nikakvih problema. Te sreće ipak nije bila Opatija koja je pretrpjela nevrijeme ovo poslijepodne i bilo je toliko vode jednostavno da ona izbijala iz šahtova. Crveni meteo alarm još uvijek je na snazi u hrvatskom primjeru i u gospićkoj regiji. Pratit ćemo razne situacije. Marine, samo ću dodati informaciju da od ponoći u Hrvatskoj stupa na snagu pravilnik o ranom uzbunjivanju. Dakle, svi građani koji se nalaze u ugroženim područjima moći će od ponoći dobivati i dobivat će, ako se nalaze u ovakvim područjima, SMS poruke sa upozorenjima. Marine, hvala ti puno na javljanju.